Učimo slovo i glas š. Pozdrav drugari! U današnjoj prezentaciji učimo slovo i glas š. Prvo ćemo da navedemo neke riječi koje počinju na slovo i glas š. Pa da vidimo koje su to riječi. Riječ šibica počinje na slovo š. Također postoji riječ šešir, tu imamo dva slova š. Ako na ovaj jedan šešir dodamo još 5 šešira, dobit ćemo 6 šešira. I broj 6 počinje na slovo š. Postoje riječi gdje se slovo š nalazi na kraju riječi, kao što je riječ miš. Naravno, postoje riječi gdje slovo š nalazi negdje u sredini riječi, kao što su, na primjer, riječ roštilj, vrteška i mašna. Naravno, ne treba zaboraviti i riječ lišće. Idemo dalje, učimo slovo š. Pokušajte da ponovite sljedeću rečenicu. Kada kiša pada, nosimo kišobran. Ponovimo još jednom. Kada kiša pada, nosimo kišobran. Idemo dalje. Ponovimo sljedeće. Frizer šiša kosu. Frizer šiša kosu. Lišće šušti. Lišće šušti. Ovdje imamo 3 slova š, pa ćemo ovo još jednom ponoviti. Lišće šušti. Lišće šušti. To bi bilo sve za ovu prezentaciju, drugari. Nadam se da ste savladali izgovor glasa š. Vidimo se u sljedećoj prezentaciji. Pozdrav!